pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu pokazat ću vam 5 vježbi koje najčešće koristim dok treniram biceps. Jer iako ste cure ili dečki, nebitno, znači kome sad gleda, svi želimo imati lijepo oblikovani biceps. Dečki žele imati malo veće ruke, ali i cure bi trebale razmišljati o tome da ako inače treniraju jako puno, stavljaju fokus na svoj gluteus, odnosno guzu i na svoje noge i trbuh na primjer, da bi jednako takvu pažnju trebale pridati i svom bicepsu. Zašto? Zato što dok gradite tijelo trebate gledati da ga gradite sve kao skulpturu, znači ne samo se fokusirati na jednu mišićnu skupinu i sad ću ja to izgraditi, a ostalo sve zanemariti, znači ne, treba skladno izgraditi skulpturu da bi to izgledalo što bolje, jel? Ne morate biti kao, na primjer, ovak nešto, znači, ne. Znači, ne kažem da trebate imati ogromne ruke. Okej, ja bi. I ja ovo što trenutno imam nisam zadovoljna, zato što to mora biti malo veće, jel? Ali to su moje želje. To su moje ruke, nebitno. Znači, vidite koliko ja stvarno puno treniram i puno treniram ruke, na primjer. Čak 2 puta tjedno radim ruke. Što je za curu puno. Dovoljno je 1 put tjedno raditi ruke. Naprimjer ovih 5 vježbi ubaciti. Nikad nemam poseban trening za ruke, nego uvijek ih ubacim na kraju treninga. Znači ovih 5 vježbi možete ubaciti na kraju treninga dok radite leđa i onda još koju vježbu za biceps. Ili dok radite ramena, koju vježbu za biceps. Znači to je čisto u redu. Ako imate, ovisi kako trenirate. Ali znači nema potrebe raditi to prečesto. Odnosno, nema potrebe neku mišićnu skupinu trenirati svaki dan, jer to neće dovesti do boljih rezultata, što više unazadit će vas zato što se mišić neće moći uopće oporaviti. Znači, ako želite lijepo oblikovani biceps, vama je dovoljno da ga 1 put tjedno trenirate, odnosno da odradite ove vježbe 1 put tjedno i da to već liči na nešto onako lijepo, oblikovano, ništa previše. Dakle, ne morate se brinuti ako budete radili ove vježbe da ćete postati Hulk i ono kao sad nešto previše, ne, neće ništa biti previše, ne morate se brinuti oko toga. Ja bih htjela da bude previše, pa nije previše. Znači, ne rastu mišići ovako. Tako da, slobodno ubacite ove vježbice u svoju rutinu i nećete se prebildati. To je zagarantirano. Naravno, kao i kod svake mišićne skupine, valja napraviti aktivaciju. Kako radimo aktivaciju dok treniramo guzu? Tako treba napraviti i aktivaciju bicepsa. Kada ste napravili aktivaciju s trakom tipa 15 ponavljanja u 2 serije, to je i više nego dovoljno da se poveže naš mozak s našim mišićem i da probudimo naš biceps. Nakon toga prelazimo na prvu vježbu, odnosno biceps pregib. Nju radim 20 ponavljanja u 5 serija. Sljedeća vježba je također biceps pregib, samo što sada jednu ruku držimo savijenu pod 90 stupnjeva, dok s drugom radimo biceps pregib. Dok tu ruku držimo pod 90 stupnjeva mirno, tamo je mišić konstantno stisnut i držimo u njoj uteg. Kada smo napravili sa jednom rukom 15 ponavljanja, drugu ruku stavljamo pod 90 stupnjeva i sa drugom rukom radimo 15 ponavljanja. To ponovimo u 4 serije. Sada je na redu superset, odnosno prva vježba je hammer pregib i njega radimo 20 ponavljanja. Druga vježba je također hammer pregib, samo što je sada uteg uz tijelo i radimo prvo jednu pa drugu ruku. Sa svakom rukom radimo 15 ponavljanja. Taj superset ponovimo u 5 krugova. Na redu je 5. vježba, odnosno biceps pregib sa obje ruke. Prvo radimo kontrakciju do 90 stupnjeva, 7 ponavljanja. Nakon tih 7 ponavljanja radimo od 90 stupnjeva pa do gore. I zatim radimo kompletni biceps pregib. Svaki od ta 3 pokreta radimo 7 ponavljanja, znači 7, 7, 7 i zatim je pauza te to ponovimo u 4 kruga. I
I sada sam još htjela odgovoriti na jedno pitanje koje sam dobila milijun puta. Kako izgraditi guzu? Zašto ne vidim rezultate kod svoje guze? Zašto moja guza ne raste? I onda ja uvijek dam jedan jako čudan odgovor i svi me onako gledaju kao: e, ali ja to tebe nisam pitala, ja sam tebe pitala zašto ne vidim rezultate pri treningu svoje guze. A moj odgovor je na to: kreni trenirat gornji dio tijela. Kreni trenirat leđa, kreni trenirat biceps, triceps, trbuh, kvadricepse. Znači, kreni trenirat sve i tada ćeš vidjeti rezultate na svojoj guzi. Do tada, dok ti 7 dana u tjednu ideš u teretanu i fokusiraš se na to da radiš svoj gluteus i misliš da će to biti ono bam, nešto veliko, neće. Neće, jer 7 dana u tjednu radiš jedan mišić i trgaš ga iz treninga u trening, pogotovo ako trađeš neke ekstra treninge. Znači ono, onak halo, trgaš mišić svaki dan. Znači ne daš mu mira, trgaš ga, trgaš ga, trgaš ga, jer trening jednako trganje. Znači trening trga naše mišiće, trening je stres za naše tijelo. I ti to radiš konstantno 7 dana u tjednu i ne daš svoj guzi da se odmori. A šta je odmor? Odmor je gradnja mišića. Trening je trganje mišića. Odmor je gradnja mišića. Zašto? Zato što mi dok na treningu potrgamo naše mišiće. Naši mišići su odlično onda spremni da prikupljaju hranjive tvari i da rastu. Dok se odmaraju. Znači, trening mora biti jak. To se slažem. Odlično, super. Ali nemoj svaki dan pokidat isti mišić i onda očekivati da će taj mišić narast. Neće. Probala sam to, ne radi. Znači, trenirajte pametno. Jer kad budete trenirali pametno, odnosno, na primjer, ponedjeljkom super, spremna si, ekstra super, divno, krasno i ideš u teretanu, sad ću pokidat guzu. Odlično. Odradi trening, super, divno, krasno. Ali, nemoj se probuditi utorak i ho, idem opet pokidat guzu. Nemoj. Jer na taj način nećeš dobiti bolji rezultat. Što više, nećeš dobiti nikakav rezultat na taj način. Nego probudi se lijepo u utorak i svejedno reci: da, idem ja u teretanu. Ali nemoj pokidat guzu, nego na primjer pokidaj leđa i biceps. Iskoristio je moje vježbe i pokidaj biceps. Kušiš? E, onda srijedu možeš, ako baš imaš toliko neopisivu želju da ti opet pokidaš guzu, ajde, smiješ jer si si dala jedan dan odmora, ali ja ipak ne bi. Sada kada smo to ustanovili, sada ćeš shvatiti da imaš više vremena za treniranje i drugih mišićnih skupina, odnosno odradi biceps, na primjer, odradi leđa, odradi ramena. Znači, to ne treniraju samo dečki, da bi sam dečki trebali trenirati te dijelove tijela. Što više, i nama curama to treba. Ja bih htjela biti još veća malo i sve to, ali to jako sporo ide i moram jako puno papat. Ali ako odradite, znači, i gornji dio tijela, nećete odjedanput postati muško ili ne znam nija šta. Ja bih htjela biti puno veća gore, pa koliko treniram, ne ide preko noći. Znači, traća mi još jako, jako puno da bi ja došla do onoga što želim. Znači, ja sam tek sad na početku onoga što želim biti, jel? Ali sam uporna i treniram i treniram i treniram. Znači, ako budete trenirali i gornji dio tijela, nećete postati muško. Što znači da nema potrebe trenirati guzu svaki dan, nego ubacite i gornji dio tijela u svoje treninge. I bit ćete puno, puno zadovoljniji, odnosno shvatit ćete da imate puno, puno bolje rezultate od onoga kad ste svaki dan kidali svoj mišić. Jer kak bi izgledalo da vidite neku osobu, znači ono, mlitave ruke, sve nešto, ništa, ono, sve nešto mlohavo i onda onak guza neki pambo, ono, wow, mišić ekstra. Jeste to vidjeli negdje? Znači da neka cura ima ekstra super guzu, znači mišić, baš mišić gluteusa, a sve ostalo da je mlitavo. Ne, jer nije prirodno, znači dok gradite guzu, treba vam i biceps. Dok ju gradite, trebate i dizati nekakve utege, jel? Ako ćemo graditi guzu, trebamo dizati nekakve utege. Znači, ako ćemo graditi velike mišiće, trebamo dizati utege.
I za to ti treba biceps, za to ti treba triceps, za to ti trebaju leđa, za to ti treba stabilan trup, znači trebaju ti trbušni mišići da dokradiš čučanj. I kao ono, ja sad izgradit guzu. Da, dokradiš čučanj, treba ti ovo tu, to je trup koji će biti čvrst, stisnut, da ti možeš dići što veću kilažu. I da mišići bolje rade, jel? Kad to shvatimo, bit će nam bolji život. I da, to je moja kratka priča o tome zašto ne vidite rezultate dok toliko silno jako želite ispraviti guzu. Evo odgovora. Nemojte ju ukidati svaki dan jer nema smisla. Ok? Super. Sad ću vam reći kak ja treniram. Znači, ponedjeljkom radim donji dio tijela s fokusom na gluteus, guzu. Utorkom radim leđa i biceps, jer želim veliki biceps koji još uvijek nije velik. Ali bit će. Znači, radim leđa i biceps, onda u srijedu radim kvadricepse, zadnju ložu i listove. Ne radim svaku srijedu listove, jer uvijek dobim upalu i uvijek me peku. To ne volim. Jako je bolna upala listova, kogod ju je imao zna koliko je bolna upala listova, i onda ih radim otprilike 2 puta mjesečno, čisto ono da ne plaćam svaki četvrtak. Četvrtkom radim ramena i radim biceps i radim triceps. I petkom radim opet donji dio tijela sa fokusom na gluteus. A sad ćete me pitat zašto ja nisam nigdje spomenula trbuh, a rekla sam da treba raditi cijelo tijelo. Zato što trbuh ubacujem na kraju, pa ne baš svakog treninga, ali na primjer 3-4 puta tjedno ubacim si, već imam bude 3 puta tjedno, jer sam ljena za trbuh, 3 puta tjedno si ubacim 2-3-4 vježbice za trbuh na kraju treninga i to mi bude i više nego dovoljno, jer realno dok radite čučnjeve, dok radite mrtvo dizanje, svugdje radi trbuh i onak trbuh radi tokom cijelog treninga, jer on je uporište naše stabilnosti i on je sve, znači on konstantno mora raditi, mora nas držati, trup mora biti cijelo vrijeme stabilan. Jer dok ste stisnuti, zapravo je trup cijelo vrijeme stisnut, što znači da dok radite bilo koju vježbu, uvijek, uvijek, bar malo je aktiviran trbuh. Znači, i zato ga radim na cca 3 puta tjedno na kraju nekog treninga. I subotom, šta ono, većinom, ako mi se da, se uspijem natjerat, jer ne volim raditi kardio, pa onda subotom odradim hit. I onda se moram natjerat subotom na hit. I ako se uspijem natjerat na hit, onda sam toliko ponosna, jer obožavam utege, ne volim kardio. Znači, trenirat ću u teretani koliko god treba, ali si onda kažem, te ja ne smiješ subotom i nedjeljom ići u teretanu, znači ne smiješ, nego tad moraš odmorit. Pa onda kao odmorim subotom uz hit, jel, uz kao neki kardio, a onda na kraju tog kardija onda odradim još trbuh, a nekih 10-15 minuta i onda to kao bude malo ono, ja sam se naradila, ja sam danas odradila ono što najviše mrzim, jer ne volim kardio i ne volim trbuh, volim dizat utege, a ne ovako skakutat, to mi ide na živce. Ali mora se i to, mora se nekad raditi ono što ne volite da bi došlo do super divnih krasnih rezultata. I to je poruka ovoga videa, znači trenirajte kompletno cijelo tijelo, jer ćete tako dobiti i one željene rezultate, odnosno tada će rast i oni mišići koji baš onak toliko pridajete im pažnju, toliki fokus. Znači, ok, lijepo je što imaš cilj, lijepo je što to mišiću pridaješ toliku pažnju, ali fokus na cijelo tijelo i tad dolaze rezultati. I to bi bilo sve od mene u ovom videu. Ako vam se video svidio, bacite mi lajkić, dole se pripatite na moj kanal, stisnite ono zvonce da dobijete obavijest kada ja opet objavim video. I mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Bye!